Hoće li u distriktu Brčko potrošači struju plaćati 23% skuplje, jer će umjesto jeftinijom iz Srpske do kraja godine biti snabdjevani skupljom iz Federacije? Drastično poskupljenje za Brčake je novi udar na kućni budžet. Sanja, da li se to moglo izbjeći? Prema arbitražnoj odluci, dvije elektroprivrede dužne su da ravnomjerno snabdjevaju potrošače u distriktu. Međutim, problem je što vlasti u Brčkom pitanje trajnog načina snabdjevanja nikada nisu riješile. Republika Srpska i mimo važećeg dogovora produžavala je snabdjevanje jeftinijom strujom i tako distriktu poklanjala ogroman novac. Ugovor između distrikta Brčko i elektroprivrede Republike Srpske o snabdjevanju strujom po tarifama koje važe u Republici Srpskoj ističe sutra u ponoć. Brčaci su struju plaćali za 23% manje u odnosu na federaciju. Na novi tender elektroprivreda Republike Srpske nije se prijavila. Ove godine zbog porasta potrošnje u konzuma u Republici Srpskoj, što zbog planiranih remonata u ovoj godini, nemamo dovoljne energije da možemo i drugom polugodištu nastaviti snabdjevanje distrikta Brčkom električnom energijom, nemamo ni tu obavezu. Od petka ujutro novi snabdjevač elektroprivreda iz Federacije BiH ali nije izvjesno ko će platiti ceh za veće račune. Skupština i vlada distrikta od komunalnog preduzeća traže da povuče zahtjev Državnoj regulatornoj komisiji za povećanje cijene struje. Dođe li do poskupljenja od komunalnog preduzeća koje navodno ima neraspoređenih 13 miliona maraka, traže da pokriva razliku cijene struje od 2,7 miliona maraka za pola godine. Također smo na skupštini razgovarali da javno komunalno preduzeće obavijesti vladu i skupštinu najmanje 60 dana prije isteka ugovora sa dobavljačem za snabdjevanje električnom energijom, kako nam se ne bi desilo ovo što se desilo, da smo došli prvi u petak, znači Brčko mora imati struju. Na temelju poluinformacija raspravljamo i trebamo da donesemo odluku, jer javno komunalno poduzeće nije htjelo pokazati ni sada, ni skupštini ponude koje ima za nabavu električne energije do kraja godine, niti je dostavilo adekvatne izračune. Iz opozicionih redova drugačije mišljenje. Ovo je bilo jednostavno predstava za narod, da građani misli da neko ima misli. Ovo je jedna obična zaista farsa koja služi samo u predizbornu kampanju. Od elektroprivrede i Republike Srpske na osnovu ugovora prethodnih godina Brčko je inkasiralo više milionske iznose. Zašto nije nađeno trajno rješenje, odgovorna je vlast Brčkog. Vlada Republike Srpske je do sada u Brčkom donirala za razliku cijenu električne energije oko 24 miliona maraka. Niko do sada u Brčko nije uložio toliko novca. Nijedna međunarodna institucija niti donatorska organizacija. Ugovor sa novim snabdjevačem potpisan je prije 6 dana. Polugodišnje rješenje mora biti nađeno u kratkom roku, a brčanska vlast ima dovoljno vremena da od naredne godine problem dugoročno riješi.